Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti televizije Jadran. Evo što izdvajamo. Županijski vijećnici usvojili proračun za 2018. težak gotovo 900 milijuna kuna. Zbog velikog broja uloženih amandmana zaiskrilo između HDZ-ovog Ante Sanadera i oporbenih vijećnika. U Solinu puštena u rad punionica za vozila na električni pogon. Izbornik Hrvatske nogometne reprezentacije Zlatko Dalić za televiziju Jadran o svjetskom prvenstvu i daljnjim planovima. Skupština Splitsko-dalmatinske županije je danas usvojila proračun za 2018. godinu s projekcijama za 2019. i 2020. Ukupni proračun iznosi 894 milijuna kuna i odnosi se na 456,9 milijuna županijskog proračuna i 437,1 milijun vlastitih nenamjenskih prihoda proračunskih korisnika. Ukupni prihodi i primici su veći 6,1% u odnosu na ostvarenje u 2016. godini, odnosno 0,6% više od drugog rebalansa u tekućoj godini. S 30 podignutih ruku i 17 glasova protiv prihvaćen je proračun Splitsko-dalmatinske županije za 2018. godinu. Splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban je županijskim vijećnicima prethodno predstavio proračun kazavši da ćemo imati sredstva za mnogobrojne projekte koji su namijenjeni prvenstveno djeci, mladima i razvoju ruralnih krajeva. Jasan naglasak je na demografsku obnovu i na ruralni razvoj naše Splitsko-dalmatinske županije, naravno i na brigu o otocima. Zašto? Radili smo jednu analizu i vidjeli kroz kategorizaciju naših lokalnih zajednica da u petoj i četvrtoj kategoriji, dakle dvoje najugroženije kategorije, nema gotovo ni jedne ni grada ni općine iz priobalnog dijela naše Splitsko-dalmatinske županije. Proračun je težak 894 milijuna kuna, od čega se 456,9 milijuna odnosi na županijski proračun, dok je 437,1 milijun kuna vlastitih sredstava i nenamjenskih prihoda proračunskih korisnika. Ukupni prihodi i primici su veći za 52,1 milijun kuna, odnosno 6,1% u odnosu na ostvarenja u 2016. preciznije 5,7 milijuna kuna, odnosno 0,6% više od rebalansa dva proračuna u 2017. Poseban je naglasak župan stavio na rashode. Zašto mi je proračun drag? Zašto je proračun, ja mislim, jako kvalitetan i dobar, jer on se gotovo u svakom segmentu dotiče direktno krajnjeg korisnika, a to je građane Splitsko-dalmatinske županije. I zato je raspored samo ovih novih aktivnosti na način da je 4,5 milijuna kuna za poticanje demografske obnove pomoć za novorođene. 2,6 milijuna kuna je nova stavka za KBC Split za objedinjeni bolnički prijem i nabavu opreme. Ovdje piše KBC-u, ali mi idemo preko naše ustanove hitne pomoći, gdje će se raditi za ova 2 milijuna kuna projektna dokumentacija za objedinjeni bolnički prijem, i to je prvi slučaj, ja se nadam, u Republici Hrvatskoj. Obećano učinjeno, u nizu demografskih mjera je i 8 milijuna kuna za nabavku školskih knjiga za svu djecu od 1. do 8. razreda u školskoj godini 2018. i 2019. Nastavit će se potpomagati i poduzetnici u turizmu. U izlaganju 14,9 milijuna kuna za potporu u poduzetništvu, gotovo milijun kuna u Fond za razvitak poljoprivrede i agroturizma, gotovo milijun kuna za financiranje OPG-ova, 900 tisuća kuna za jačanje poduzetničke kompetencije. Dakle, gotovo u svim segmentima gospodarstva, OPG-ova i svih ostalih, to je negdje oko blizu 18-17,5 milijuna kuna. U ime Kluba vijećnika Mosta o predloženom proračunu govorio je Miro Bulja iz Pametnog Ante Renić. Proračun za 2018. godinu je nastavak dosadašnjih politika. Od ukupno predviđenih rashoda proračun za 2018. godinu je čak 40% se odnosi za zaposlenu u županiji i proračunskim korisnicima. Rashodi za nezaposlene se dalje povećavaju i samo možemo vidjeti da se oni planirani u 2018. godini veći čak za 40 milijuna kuna u odnosu na 2016. Neki pomaci su napravljeni od strane župana u financiranju socijale i predškolskog odgoja. Odvaja se dio sredstava i za razvoj poduzetništva i to je dobro, ali višegodišnja praksa uzimanja velikih poreza i drugih davanja te vraćanja dijela toga kroz nekakve programe ne funkcionira.
Sam župan Boban osvrnuo se na netočnost podataka kako 40% proračuna ide na plaće županijskih uposlenika. Htio bih ispraviti netočne informacije. Dakle, ovdje kaže 50% za plaće. Mora naglasiti da je zakonska obveza do 20%, ali to je apsolutno netočno. U našoj županiji je 4,8% u odnosu na cjelokupni proračun se izdvaja za plaće, ili ako hoćete 9% u odnosu na naš proračun županijski od 427 milijuna kuna. Iznosili su predstavnici oporbe i druge primjedbe kroz amandmane, čak njih 45 uloženih. Zaiskrilo je zbog toga između HDZ-ovog Ante Sanadera i oporbenih vijećnika, posebno Mostovih. Ovo, evo, čujem 100 amandmana, ovdje je danas dano na ovaj proračun. Gledajte, ako smo odgovorni i vijećnici i ljudi, onda mislim da bi trebali poštivati ono što je ponuđeno u nekoj kampanji. Župan je dobio u kampanji svojim programom dobio izbore. I mislim da je bilo korektno podržati tog župana da on realizira te projekte. A bacat i pričat floskule takvog tipa, ja bi želio, ja ću dati sad rebalans da se napravi tunel kroz dole ovaj Ravču. Koliko to košta, ma nije to bitno. To je ka maloj djeci. Tako su partizani govorili 45. Vi dignete ruku, vlak stane. Pa se to nije tako dogodilo. Iz mog kuta definicija je oporbe da učini vlast boljom. Vi ne dozvoljavate. Vi imate mesijanski kompleks. Vi mislite da ste vi Mesije, da vi možete, da vi jedino je vaša istina. Zašto mi ne bi mogli vama pomoći? Bez obzira, evo, ja se sjećam govora gospodina Bobana Župana s ovog mjesta gdje je pozvao sve nas na konstruktivnost, na naš doprinos. Pa šta ćemo onda? Onda ajmo doma. Onda ajmo samo sve prepusti vama. Ne predlažemo nove amandmane, nego samo ono što ste vi obećali, odnosno što ste svečano već... No na kraju župan Boban je dao potpuno drugačiji prijedlog i zaradio veliki pljesak. Imam volje saslušati, a kako ćemo postupiti, predlažem pauzu s predsjednicima klubova vijećnika pa da vidimo, kazao je Boban. Potom je Sanader izašao. Sjednica je inače započela minutom šutnje za prvog predsjednika doktora Franju Tuđmana, sve poginule hrvatske branitelje i generala Slobodana Praljka, na što su svi vijećnici odali počast dok su vijećnici stranke Pametno ostali van dvorane. Sjednici od 46 točaka dnevnog reda prethodio je vijećnički aktualac iz kojeg izdvajamo nekoliko zanimljivih pitanja. Aktualni sat za vijećnička pitanja otvorila je Sandra Mitrović-Nikšić, SDP-ova vijećnica. Prvo je pitanje uputila županu Blaženku Bobanu vezano za izgradnju brze ceste Split-Omiš, koju građani čekaju desetljećima, te upit u svezi izgradnje luke u Omišu. Ja moram biti iskren, nama je rečeno da je trenutno u izradi studija i još neke druge formalne aktivnosti, a da će 2019. godine se raditi most nad Cetinom, probivanje ove poljičke strane i spajanje ceste na, kao alternativa na Nakličku cestu, odnosno na Tugarsku cestu kao najbrža moguća alternativa ove dole ceste. Što se tiče ceste, da će biti u programu operativnom programu 2020-2025. i ja to ovdje vama potpuno otvoreno prenosim. Je, sporo je, tromo je, treba brže, a vjerujte mi da ću ja intenzivno, a poglavito u 18. na tim prometnim sferama izuzetno jako i uporno djelovati. Vijećnica Mitrović-Nikšić je tražila tematsku sjednicu o ovoj temi, na što je predsjednik Skupštine Petroslav Sapunar obećao da neće biti problema ako se stvore uvjeti za organiziranje sjednice. Vezano za izgradnju luke odgovorio je pročelnik Upravnog odjela za turizam i pomorstvo Splitsko-dalmatinske županije. Više puta se na predmetnom području morali su se raditi istražni radovi. S obzirom na nanose pijeska sa ušća rijeke Cetine, dubina, znači prva čvrsta podloga na dubini od 30 metara, znači bili su potrebni znatni istražni radovi, izmjene projektne dokumentacije i prilagodba s obzirom da se radi o projektu na jednom manjem obuhvatu u vrijednosti od 80 milijuna kuna. Koliko znam, do kraja godine bi se ta projektna dokumentacija trebala dovršiti i u idućoj godini se onda može pripremiti, zatvoriti financijska konstrukcija za izgradnju. HDZ-ov Jadran Čizmić interesirao se pak za izgradnju nove ambulante u Dugom Ratu, odnosno postoji li mogućnost javno-privatnog partnerstva, na što mu je odgovor dao Dragomir Petric, ravnatelj Županijskog doma zdravlja.
Pa ja mogu samo kazati da mi se čini da je ovo pitanje već bilo i ja mogu samo ponoviti. Ako postoji interes, a ja znam kroz medije da se pisalo, ali ponavljam, nitko se meni nije obratio, pa ako vi znate nekoga, ja bih vas molio, uputite ga na dom zdravlja. Mi imamo prostor u bivšoj tvornici, vrlo kvalitetan prostor koji bi mi zemlju ustupili, gdje je bila nekadašnja ambulanta, ustupili onome ko bi eventualno tamo nešto gradio, a za uzvrat da nam osigura bar rohbau prostor, jer potpuno se slažem s vama, onaj prostor u Dugom Ratu nije odgovarajući, ali je u ovom času jedino s čim raspolažemo. Spomenimo i da je danas prisegnulo dvoje novih članova Skupštine. SDP-ov Danijel Kukoč, bivši izvršni direktor Agencije Kokaštelanski zaljev, reaktivirao je članstvo u mirovanju, budući da više nije na toj funkciji ustanove koju je županija jedan od osnivača. Njegov zamjenik Ante Projić je razriješen, dok je mandat u mirovanje iz osobnih razloga stavila vijećnica Ivana Ninčević-Lesandrić. Most nezavisnih lista je predložio, a mandatna komisija prihvatila Ivana Andabaku. U Solinu je puštena u rad LN punionica za vozila na električni pogon koja je smještena na parkiralištu pored osnovne škole Kraljice Jelene. Prva je to punionica za vozila na električni pogon na području grada Solina na koje je moguće istodobno punjenje dvaju vozila. Usluga je trenutno besplatna, takva će ostati veći dio iduće godine. Mislim da je ovo jedan dobar iskorak za grad Solin, da će naši sugrađani, ako sada nemaju, možda u budućnosti moći planirati prilikom kupovine svojih automobila da se upravo odluče za automobile na električni pogon, na taj način i sebe uštedjeti nešto kuna, a s druge strane dati svoj doprinos očuvanje i čistoće zraka, ali i okoliša općenite. Iako je u Hrvatskoj gotovo 600 vozila na električni pogon, Solinska gradska uprava nema još ni jedan, ali razmišlja o nabavci. Pa mislim da je to dobra ideja, nisam to htio spominjati, zato jer još nismo razradili, ali u svakom slučaju kad imamo situaciju da imamo gdje i puniti, mislim da ćemo u jednoj perspektivi sigurno i mi razmišljati o tome. S obzirom da su s početkom iduće godine najavljeni poticaji Fonda za zaštitu okoliša, broj automobila na električni pogon mogao bi se znatno povećati. Pored toga što smanjuju zagađenje zraka, električna vozila su gotovo bešumna, što je danas jako važno, ali nisu dobra za duga putovanja, barem za sada, dok se ne povećaju kapaciteti baterija. 10. prosinca 1999. godine u Zagrebu je preminuo prvi hrvatski predsjednik dr. Franjo Tuđman, koji će u hrvatskoj povijesti ostati upisan kao prvi predsjednik suverene i samostalne Republike Hrvatske, te glavni zapovjednik Hrvatske vojske u vrijeme Domovinskog rata. Polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća na splitskom spomeniku Franji Tuđmanu jučer su izaslanstva Splitskog gradskog i Splitsko-dalmatinskog županijskog odbora HDZ-a obilježila 18. obljetnicu smrti prvog hrvatskog predsjednika. Dr. Franjo Tuđman, utemeljitelj suvremene hrvatske države, po nama i po meni neponovljiva osoba hrvatske povijesti, čovjek koji je nakon 9 stoljeća vodio pokret za, rekao bi, utemeljenje i oslobođenje Hrvatske, čija uloga kako vrijeme prolazi će biti neponovljiva, jer svrstat će se zbog hrvatskih velikana kroz cijelu povijest, a evo u današnjim vremenima vidimo što god se stvari odmiču dalje, koliko je Tuđman imao i talenta i vjere u hrvatski narod i koliko je dobro i kvalitetno vodio stvaranje i obranu Hrvatske države. Podstrana se priprema za novu turističku sezonu. Trenutno se radi na rekonstrukciji cesta. Kroz Podstranu prolazi Jadranska magistrala. U ljetnim mjesecima tom cestom prođe više desetaka tisuća vozila, bilo prema jugu ili prema Splitu. Stoga rekonstrukcija i poboljšanje ceste je jedna od glavnih prioriteta koje općina pokušava riješiti. Jadranska magistrala dobit će novo ruho, barem u Podstrani gdje traju rekonstrukcije na jednoj od najstarijih hrvatskih cesta. Radi se na nekoliko lokacija, diljem općine, a sve kako bi se olakšao promet. Jadranska magistrala, gledao sam fotografije, ona je napravljena 60. godina prošlog stoljeća i ona je ostala takva kakva je do dana današnjega. Kao što smo već puta, više puta izvještavali javnost, javnost je upoznata i kroz gužve i kroz probleme kad su počeli radovi i tako dalje. Znači, prva faza koju smo mi izlobirali, bili smo uporni, izgurali smo te projekte, je bila faza ove 4 raskrsnice autobusne stanice. Dvije raskrsnice su završile se prije turističke sezone, to je spoj Jadranske magistrale put Starog Sela, spoj Jadranske magistrale i Zvonimirove. Radi se i na križanju ceste D8 i ulice Dom Petra Cara. Očekuje se da će radovi biti gotovi do kraja godine.
a nakratko su zaustavljeni radi arheoloških nalazišta. U tijeku su radovi koji će završiti do kraja ove godine, plan je do Božića, čak i prije, znači Jadranska magistrala i put do Petra Cara, čeka se završni sloj asfalta i ona je u potpunosti gotova. Malo su radovi bili usporeni jer se tu nalazi arheološko nalazište. Znači konzervatori su bili na terenu, oni su to sve pratili, sve je napravljeno po uputama konzervatorske struke, zato je to malo duže trajalo. Načelnik općine nedavno je u Zagrebu dogovorio nove projekte za najmlađu hrvatsku općinu. Dva nova projekta koji su postupu ishođenja građevinske dozvole, križanje Jadranske magistrale Pavićeva i Starčevićeva, križanje Jadranske magistrale i Kaštelančićeva, znači u postupku su ishođenja građevinske dozvole. Hrvatske ceste su oba dva taka križanja stavili u plan izgradnje, dakle svoj financijski plan i operativni plan za 2018. godinu. Također u dogovoru sa Hrvatskim cestama prilikom buduće rekonstrukcije okuke LAV koja dolazi do slijeganja, tu ćemo mi kao općina po strani investirati 7.700.000 kuna u konzolnu šetnicu, javnu rasvjetu itd. To je isto projekt pred ishođenje građevinske dozvole najvjerojatnije kroz prvi i drugi mjesec, tako da nas i sljedeće godine očekuje nekoliko zahvata na Jadranskoj magistrali. Svi ti radovi neće se izvoditi tijekom turističke sezone, a u rekonstrukciju ide i Poljička cesta. To je zajednički projekt Županije Splitsko-dalmatinske, Županijske uprave za ceste, općine Postrana, HEP-a i Vodovoda. Procjena vrijednost je 12 milijuna kuna plus PDV. Koliko sam upoznat kao načelnik, jer jedna djelatnica, naša pročelnica je u tome timu za provedbu postupka javne nabave. To je bio takav dogovor između ŽUC-a, Vodovode, kanalizacije, općine Postrane i HEP-a. Se nekoliko firmi, koliko znam, renomiranih firmi i za očekivati je kroz, ajmo reći, prvi mjesec, znači postoji sad zakon, propisana procedura, pregled dokumentacije, svi imaju pravo pregleda dokumentacije, moguću žalbe na tu dokumentaciju, na ponude itd. A ukoliko bude sve kako je planirano, ajmo reći u drugoj polovici prvog mjeseca počeli bi radovi. Radovi na Poljičkoj cesti trebali bi trajati 120 radnih dana, a onda bi Postrana uoči turističke sezone dobila još jednu modernu prometnicu. Gdje je onda i općina Postrana dobila još jednu suvremenu prometnicu sa dvije prometne trake, južni nogostupon, javnom rasvjetom, kompletnom infrastrukturom, dakle kompletan novi vodovod, kanalizacija tu je spojena, sustav i oborinske odvodnje i 6 automobilnih stanica, 3 s jedne, 3 s druge strane prometnice. Tijekom sezone kroz Postranu prođe i oko 60.000 vozila dnevno, dok Poljičkom cestom prođe oko 4 milijuna vozila godišnje. Modernije i uređenije ceste zasigurno će poboljšati promet, ali i sigurnost u prometu na tom iznimno važnom cestovnom pravcu. Iako vrijeme nije išlo na ruku organizatorima subotnjeg prosvjeda protiv gradnje plinske elektrane na Peruči, prosvjedu je u Sinju i ipak prisustovalo 500-tinjak prosvjednika. Tamo je bila i naša Dijana Grčić-Filipović. U organizaciji građanske inicijative Ne daj se Cetino, koja se protivi gradnji termoelektrane Peruča, u subotu je na Sinjskoj pijaci održan prosvjed uoči odluke o prihvatljivosti studije utjecaja na okoliš, koja bi trebala biti objavljena ovog tjedna. Unatoč kiši i hladnom vremenu, na prosvjedu se okupilo preko 700 prosvjednika. Iz građanske inicijative ističu kako je ovaj prosvjed možda posljednja prilika ukazati na opasnost projekta izgradnje termoelektrane Peruča. Naime, ovog tjedna očekuje se donošenje odluke o utjecaju studije na okoliš projekta na čiju štetnost i neisplativost već godinu dana upozoravaju iz građanske inicijative Ne daj se Cetino. U ime organizatora prosvjednicima se najprije obratio član građanske inicijative i pokretač peticije Ante Janković, a potom je govor održao Mislav Cvitković koji je upozorio na posljedice izgradnje termoelektrane za koju je kazao da je ekonomski neodrživa i neisplativa te energetski besmislena. Prema njegovim riječima, termoelektrana će, ako bude izgrađena u jednoj sekundi, uzimati 8100 litara vode iz Peruče, grijati je za 8 stupnjeva i ugrijanu vraćati u Peruču. Zimi će voda u Cetini se zagrijati oko 3 stupnja, a ljeti bar oko 10 stupnjeva, što bi ubilo život u rijeci i učinilo je nepitkom. Osim toga, vodu koja se hladi termoelektrana treba tretirati kemijskim sredstvima, pa bi se iz postrojenja u Peruči puštalo 280.000 litara tehnoloških otpada vode dnevno. Mislav Cvitković pozvao je nadležne da zaustave projekt
protiv kojeg je više od 25.000 građana koji su potpisali peticiju, kao i brojne institucije te udruge te više od 60 znanstvenika i stručnjaka koji su predsjednici Republike Hrvatske i predsjedniku vlade poslali otvoreno pismo da se ovaj projekt zaustavi. Sve što su tijekom godine radile, male su balerine baletnog studija Labudići pokazale mnogobrojnoj solinskoj publici na božićnoj priredbi u Domu kulture Zvonimir. Dom kulture Zvonimir bio je pretjesan za sve one koji su ovo predblagdansko vrijeme htjeli uživati u dječjem baletu. Preko 30 polaznica baletnog studija Labudići plesalo je klasičan i modern balet koji se pripremao od rujna, a prvi put je nastupila i najmlađa skupina djevojčica. Imamo tri grupe djevojčica. Znači, pokazat će malo klasičnog, pokazat će malo modernog, svega pomalo. Balet je umjetnost, a daje osnove i za mnoge druge aktivnosti, mišljenje Cvitanović. Ja bih vam ovako rekla, s obzirom da sam balerina koja više ne pleša, se bavi pedagogijom, da je balet jedna najljepša umjetnost koja daje osnova za sve. Jednostavno, to je jedna umjetnost, prvenstveno je zdrava. Djeca dobivaju ravna leđa, stopala, prstiće stegnute, a u stvari balet vam daje osnove za sve druge aktivnosti plesne. Bez obzira će se djeca bavi gimnastikom, možda na ledu, sinhronizirano plivanje. Znači, ja bih rekla, djevojčice, dođite nam. Iako u Rusiji balet često plešu i dječaci, kod nas to nije slučaj. U Hrvatskoj je općenito jako loša situacija, da ne kažem Split, to je općenito u Hrvatskoj nekako nezamislivo da dječaci plešu. Iako to je stvarno teška umjetnost gdje se i baletni plesači muški moraju jako potruditi, oni imaju mišiće i moraju imati veliku kondiciju i to je stvarno jedan teški fizički rad i meni je stvarno žao što nema dječaka. Mi smo imali prije par godina jednog dječaka, međutim i on nam je brzo odustao. Bili smo stvarno presretni, ali nažalost nije dugo trajalo. Božićnu priredbu Labudića uljepšali su i brojni gosti prijatelji. Naš baletni program isto će uveličati druge plesne udruge kao Solinske mažoretkinje, Plesni studio Gita, također imamo goste iz baletnog studija HNK Split i glazbeno plesni studio Dancing. S obzirom da nam djeca sve više vremena provode pred televizorom, s mobitelom i tabletom u ruci, bilo koja aktivnost dobro im dođe. Bez obzira na to, ima li dijete predispozicije za balet, može se priključiti jer tijekom plesa nastaju brojne promjene. Sva djeca, bez obzira jesu li imaju predispozicije, nemaju, jesu li mršava, debela, ja bih rekla, to tako polako kreće da se sva djeca mogu prilagoditi i tokom rada mogu vam reći da nastanu i promjene. Općenito na tijelu djeca mogu postati otvoreniji, mogu otići u špagice, to se sve s vremenom napravi. Djeca koja su punačka čak i smršave. Prema tome, općenito, ja bih rekla za početak da je to općenito zdravo. Zdravo i za dječake i za djevojčice, mislim prvenstveno djevojčice. Ovo je zbilja posebno doba godine. Prosinac u nama budi ono najljepše. Bila je ovo jedna od onih večeri koja nas zbilja razveseli i obogati jer djeca su ono najljepše što imamo. Hrvatska nogometna reprezentacija prije mjesec dana plasirala se na svjetsko prvenstvo u Rusiji, a početkom ovog mjeseca saznala je i suparnike na najvećoj nogometnoj smotri. Hrvatska je smještena u skupinu D zajedno s Argentinom, Nigerijom i Islandom, a svoje dojmove o skupini kao i o planovima za svjetsko prvenstvo i zadanim ciljevima za televiziju Jadran otkrio je izbornik Hrvatske nogometne reprezentacije Zlatko Dalić. Prvi cilj onaj postavljen u kvalifikacijama je ispunjen, Hrvatska se plasirala na svjetsko nogometno prvenstvo. Iako se očekivao izravan odlazak na mundijal, Hrvatska je u Rusiju otišla tek nakon dodatnih kvalifikacija i to s novim izbornikom. Zlatko Dalić preuzeo je reprezentaciju u najtežem trenutku, odradio je kvalifikacije do kraja i u dodatnim kvalifikacijama odveo Hrvatsku na svjetsko prvenstvo. Sada se Dalić može mirno početi pripremati za Rusiju, svjetsko prvenstvo počinje 14. lipnja, a Hrvatsku ždrijeb nije mazio. Evo što Dalić kaže za skupinu koju je Hrvatska izvukla. Dosta neugodna skupina, ali mi znamo što je naš cilj, a to je da prođemo grupu i tako da nemamo pravo na kalkulacije i puno biranja.
Argentina je jedan od favorita svjetskog prvenstva. Nigerija, mlada momčad, potentna momčad i mislim da će Nigerija biti najveći test. Island jako dobro znamo iz kvalifikacija, ali mi smo sposobni i kadri napraviti to što se od nas očekuje i proći grupu. Da li kao drugi ili prvi nije bitno, ali bitno prođemo grupu. Prva utakmica na turniru je najvažnija utakmica. Hrvatska za protivnika ima dosta tešku momčad. 16. lipnja Hrvatska će se u Kaljingradu susresti s Nigerijom. Nigerija nije tipični predstavnik afričkog nogometa, to je mlada i potentna momčad koja je kvalifikacije završila bez izgubljene utakmice. Ponajbolji igrač svijeta Neymar izjavio je kako mu je izrazito drago što je Brazil izbjegao upravo Nigeriju, pa stoga nije ni čudo da je Hrvatska iz tog četvrtog šešira željela nekog drugog protivnika. Pa bilo bi lakše, vjerojatno su oni možda bili najjača momčad u ovom četvrtom potu, ali nisu više oni tipična afrička momčad, nego momčad koja ima mlade igrače, potentne i više to nije ono prije da je tu puno starih zvijezda i koje se zabavljaju u reprezentaciji. Ovo je momčad koja ima njemačkog izbornika, drugačiji stil i puno mladih igrača koji imaju neku drugu ambiciju. A nakon Kaljingrada i susreta s Nigerijom slijedi put u daleki Nižni Novgorod. Najzvučnija utakmica drugog kola svjetskog prvenstva igra se 21. lipnja, a tada se sastaju Hrvatska i Argentina. Kakav li će to biti spektakl? Modrić, Rakitić i Mandžukić s jedne, a Messi, Dybala i Aguero s druge strane. Izbornik se također slaže, bit će to prava poslastica. Argentini mi nemamo što izgubiti, to je dobar test za nas, da pokažemo svoju snagu, svoju kvalitetu. Mi nismo, nećemo biti inferiorni te utakmici, svakome veliki cilj i jedan zadatak da bude najbolji kad igra protiv najboljeg igrača svijeta, protiv Messija. To će za nas biti veliki test, ali ja ne sumnjam da će biti dobro u toj utakmici. Nakon toga u trećem kolu slijede stari znanci. Nikada Hrvatska u povijesti nije odigrala toliko utakmica s jednim protivnikom u tako kratko vrijeme. U posljednjih 5 godina Hrvatska i Island igrali su čak 4 puta. Hrvatska ima 2 pobjede, Island jednu, a jednom je utakmica završila bez pobjednika. Biće to ključna utakmica za prolazak dalje, a ukoliko Hrvatska prođe skupinu očekuje dvoboj s jednom od momčadi skupine C, a tamo igraju Francuska, Danska, Peru i Australija. Neki svjetski mediji već su proglasili kako će susret Hrvatske i Francuske biti najuzbudljiviji par osmine finala svjetskog prvenstva, ali Dalić ne želi gledati tako daleko. Ne želim ih tako daleko ko će biti, hoće samo fokus na nas, na našu utakmicu, na našu reprezentaciju, a nama je cilj proći tu grupu i sve samo činimo da to prođemo. Protivnici se znaju, što znači da se smanjio izbor reprezentacije za prijateljske utakmice. Hrvatska će ih igrati u 2 termina, ali samo protiv najboljih reprezentacija. Ono što će trebati izabrati je kamp. U izboru je bio jedan kod Sankt Petersburga, no zbog fenomena ponoćnog sunca lokacija bi mogla biti promijenjena. U ožujku 2, ali tražimo kvalitetne ekipe, tražimo ekipe koje igraju svjetsko prvenstvo i u lipnju 2 prije odlaska u Rusiju. Nije lako naći kamp, mi smo malo zakasnili zbog toga što su ostale ekipe već to riješile, ali naćemo pravu situaciju. Hrvatska nogometna reprezentacija tako će za 3 mjeseca s prvim pripremanim utakmicama konačno krenuti u prvu fazu priprema za svjetsko prvenstvo. Druga faza započet će krajem svibnja, a u lipnju konačno i samo svjetsko prvenstvo. Ovo je posljednja prilika velike hrvatske generacije koja je najbolje igračke godine provela po najvećim svjetskim klubovima. Igrali su i osvajali Lige prvaka kao i nacionalna prvenstva u ligama peticama, no sa reprezentacijom nisu imali uspjeha. U posljednjih 10 godina Hrvatska odigrala 3 europska i jedno svjetsko prvenstvo, 2 puta je prošla skupinu i oba puta zapinjala na prvoj prepreci. Tko zna, možda su ono najbolje ostavili za kraj i možda upravo na zadnjoj prilici odigraju svoj labuđi pjev. I za kraj prisjetimo se još jednom najvažnijih vijesti dana. Županijski vijećnici usvojili proračun za 2018. težak gotovo 900 milijuna kuna. Zbog velikog broja uloženih amandmana zaiskrilo između HDZ-ovog Ante Sanadera i oporbenih vijećnika. U Solinu puštena u rad punionica za vozila na električni pogon. Izbornik Hrvatske nogometne reprezentacije Zlatko Dalić za televiziju Jadran o svjetskom prvenstvu i daljnjim planovima. Poštovani gledatelji, pratili ste vijesti. Ostanite i dalje uz program televizije Jadran. Srdačan pozdrav!